Draga djeco, jeste li čuli za Ogulinski festival bajke? Od 8. do 10. lipnja u gradu Ogulinu očekuju vas likovi iz bajke koje svi obožavamo. Uživajte u nizu kazališnih predstava posve besplatno ili sudjelujte u nekoj od radionica u kojima ćete i nešto novo naučiti. U petak 8. lipnja možete kušati festivalsku tortu, a možete se provoziti i biciklom u sklopu ciklo bajke koja se održava u subotu 9. lipnja. Vidimo se u Ogulinu.